Načelnik Sead Džafić upriličio je prijem za Artura Kenteni, počasnog građanina Kalesije. Riječ je o nekadašnjem sekretaru općine Cug, koji je pored kalesijaca koji radi u ovom gradu, najzaslužniji što je u Kalesiji proteklih godina stigao veliki broj donacija. Općina Cug je, između ostalog, opremila 14 stambenih jedinica u Jeginovom lugu za smještaj građana čiji su domovi uništeni u klizištima 2014. godine. Donirala je sredstva za gradsku dvoranu, vozila i oprema za vatrogasnu jedinicu Kalesija, kalesijske škole i brojne druge donacije. Gosti iz Švicarske su u cilju nastavka saradnje između bratskih općina Kalesija i Cug pozvali predstavnike općine Kalesija na nacionalni festival 6. septembra u Cugu, kada će doći do zvaničnog susreta čelnika ove dvije općine na kojem će se dogovoriti detalji buduće saradnje. Naravno, danas sam dobio poziv da 9.9.2017. posjetim općinu Cug, da nastavimo saradnju koja je bila prekinuta od zadnje vrijeme, to jest od 2014. Čuli ste od gospode da su poslali ogromne količine, jel, i motokultivatora, i pumpi, i dušeka, i ne znam šta sve, ne. Nisu nikad dobili uzvratne papire, gdje je to dato, kome je dato, snimili ste to, obavijestit ću javnost o tome, čak su najrigorozniji, najteže im je palo za neku srebrnu plaketu koja nikada nije izgleda okačena ovdje negdje prostorijama općine. Sretni su i zahvalni su meni što sam ja evo za ovih 5 mjeseci uspio da ozvaničnim dole ovom pločom da je to bratimljene i da postoji ispred ulaza u općinu ploča da smo mi bratimljeni s općinom Cug, država Švicarska, gdje zaista najviše ima kalesijaca u općini Cug odavde naši iz Kalesije koji žive i rade u Kalesiji. Artur Kenteni je prilikom prijema u zgradi općine Kalesija kazao da mu je pripala posebna čast da bude proglašen počasnim građaninom Kalesije i obećao da će učiniti dodatne napore da se saradnja Kalesije i Cuga nastavi i u budućnosti. Općinski načelnik Sead Džafić se zahvalio gostima iz Švicarske za dosadašnju pomoć općini Kalesija i obećao mnogo transparentniji rad u odnosu na protekli period.